Uglavnom zbog plaća, jer tražili smo od grada u više navrata sastanaka, grad to već ignorira zadnjih 3-4 mjeseca. Svaki pokušaj dopisa, pokušaj razgovora, pokušali smo čak i putem mirovnog procesa, znači prije što uopće započeo štrajk da se sjedne, da se dogovori, znači ta minimalna zakonska prava što se tiče naših plaća i ostalih primanja. Međutim, grad zna i ignorira. Pokušali smo i prošli tjedan smo više puta poslali apel da se održi sastanak i u ponedjeljak, tj. Jučer. Međutim, oni su nama putem medija odgovorili samo sastanak odbijen. Nećemo mi pristati na nikakve ucjene, a gospodin ne zna ko bi ja njima objasnio, ako su sami na sudu gdje su utvrđivali legalnost, rekli da nama postrojba grad Zadar, jer nama plaće daje država, ne grad Zadar. Grad Zadar je manjinski vlasnik, jer preko 90% ide financiranje od države. Znači, manjinski dioničar određuje nama za plaće i govori da mi njih ucjenjujemo, da mi pitamo minimalna zakonska prava. O prosvjedu smo iz razloga da se poboljšaju materijalno ekonomske stanje, prvenstveno znači plaće, da se izjednačimo sa nekim drugim potrebama koji imaju puno veće plaće. Bili smo na pregovorima sa gradom. Pregovori su krenuli dobro, zato smo zaštekali, pisali se dopisi gradu, grad je to odbijan, znači apsolutno nas ignorira, mi jednostavno tražimo sastanak, ne želimo nered. Kad treba, kad se treba ginit, sad kad treba plat, nema niko. Hero!